Momčad Željka Vreće slavila je protiv košarkaškog kluba Dijadora rezultatom 64:61, iako su gosti Zadra 3 minute prije kraja imali 9 koševa razlike. Ima tu prostora za napredak, ali evo, čestito bi momcima, borili su se i mislim da smo kraju zasluženo pobjedili u jednoj tvrdoj utakmici, ali ono, mislim, utakmica bila je okej, borbena, mislim, evo, još jednom čestitke momcima, a da ima prostora za napredak, ima svakako. Današnja pobjeda je vrlo, vrlo nam je drago što smo dobili, jer prošle i tjedan kad smo igrali u Splitu, dosta smo izgubili, ipak je to bila vrlo jača momčad od nas, više puno trenira. I sada, danas smo lijepo odigrali, bilo je teška utakmica i evo dobili smo 3 razlike. Trener dubrovačkog sastava istaknuje kako ima prostora za napredak, ali ne i za odmor, jer već sutra Dubrovnik igra utakmicu 3. kola. Da, evo sutra protiv Voštarnice, pa ništa, idemo dalje, utakmica po utakmica, kao što sam već rekao, bitno da djeca nešto igraju, da ona, ove su minute strašno bitne, s obzirom na cijelu ovu situaciju i oko korone, nedostatak i treninga i utakmica, tako da ovo njima svakako puno znači. Da ćemo se osobe isto kao i da bude danas, očekujemo pobjedu i tako trenirat ćemo da uspijemo što bolje stvoriti plasman za dalje. Dvoboj košarkaša Dubrovnika i Voštarnice igra se sutra u dvorani Gospino polje od 14 sati.